Dobro večer, dobrodošli još jedan na jedan. Tomislav Žigmanov, publicist, javni djelatnik i politički predstavnik Hrvata u Republici Srbije. Moj gost večeras. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, pozdravljam sve vaše slušatelje. Čast mi je biti u vašoj emisiji. Evo, i gledatelji će nas moći gledati, ali da vas prvo pitam kako ste putovali, jeste? Putovanje je bilo u redu, nije daleko Zagreb od Subotice, 4 sata ugodne vožnje, više od polovice autocesta. Na granici je relativno bilo kratkog zastoja, jer nema putnika koji previše idu, sve 5. To se nekoć vjerojatno češće putovalo nego ovim autoputom. Subotica je imala zapravo više Hrvata nego Zagreb. Da, koncem 19. stoljeća i početkom 20. stoljeća govorilo se da Subotica kao grad koji ima 100.000 stanovnika, od toga 70% Hrvata, da ima 70.000 Hrvata i da je u odnosu na Zagreb koji ima 50.000 bio zapravo najveći hrvatski grad na svijetu. No, vremenom, tijekom tragičnih, turbulentnih okvira u povijesti gdje je boravio, on je danas grad sa hrvatskom zajednicom u znatnoj, to jest relativnoj manjini. U Srbiji su izbori i naravno da je to i novinarski okvir i rezon zbog kojega sam vas pozvao. Jasno, uvijek ima mjesta razgovoru o položaju Hrvata u Republici Srbiji, ali ovo je poseban povod. Pa krenimo uvijek od početka koalicije. Uzmem čudesan naputak, krenimo od početka i pretpostavimo da naši gledatelji, iako su jako dobro informirani, ipak možda ne znaju svi kakovo je zapravo stanje kad je riječ o broju Hrvata koji danas žive u Republici Srbiji. Po službenim podacima popisa iz 2011. godine Hrvata u Republici Srbiji ima 57.900. Od toga 47.033 živi u sjevernoj srbijanskoj pokrajini, ostali na teritoriju grada Beograda i prostoru takozvane uže Srbije. To je zajednica koja je izuzetno teritorijalno disperzirana i koja ima negativne demografske trendove. Recite mi, kad se odmah sad u prvom odgovoru naglasili, dakle, taj sjever, ponekad se stječe dojam da su Hrvati u Srbiji Vojvodina. Tome nije tako. Nije tako, ali 4/5 žive na području sjeverne srbijanske pokrajine. To je prostor koji do 1918. godine bio prostor Austro-Ugarske, Bačka i Banat Ugarske, a Srijem do 1945. dio Trojedine kraljevine. A kako je bilo kroz svo to vrijeme, recimo 20. stoljeća, sa Hrvatima izvan Vojvodine? Bilo je, onda je Vojvodina bila, kao što sam rekao, u nekom drugačijem teritorijalnom okviru. Baranja je bila dio Vojvodine, ona je 1945. postala dio Socijalističke republike Hrvatske, a Srijem, istočno od Iloka i Nijemaca, postao je dio sjeverne Srbije, to je autonomne pokrajine Vojvodine. Na tom prostoru Hrvati su više stoljetno prisutni. U Srijemu možemo pratiti gotovo in continuum od stoljeća 7. Tamo 38. Maček je svojom politikom dobio glasove u Šumadiji. Da ne idemo naravno do Kulina Bana, ali hoću kazati, bilo je vremena kad se, eto, ili zbog toga što možda hrvatski element bio na neki drugačiji način prisutan, ili s toga što se naravno interes podudarao, jer da sad citiramo, nema vječnih prijateljstava, ali ima vječnih interesa. Moguće da su bile neka sretnija vremena. Kako u toj perspektivi, a vi naprosto svojim zvanjem i zanimanjem i obrazovanjem, a i djelatnošću, jednostavno ste upućeni u cijelu tu dinamiku 20. stoljeća, a i dublju povijest. Kako vi gledate tu dinamiku odnosa i demografsko onda kretanje populacije, jer to je sad središnji problem u kojeg ćemo se vrtiti u početku emisije, Hrvata u Srbiji? Kako dolazi do tog iseljavanja, odumiranja, raseljavanja ili akulturacije ili gubljenja identiteta? Samo da kažem, HSS u vrijeme 30. godine izuzetno je bio snažan i unutar hrvatske zajednice na teritoriju i Srijema, i Bačke, i Banata, i Baranje, a naravno njihova senzitivnost za socijalno pitanje seljaka i njihov koncept suvremenije države, a ne autoritarne i visoko centralizirane, naravno da je imao neku vrstu
sljednika i kod pripadnike tih slojeva u samoj Srbiji, to jest u Šumadiji. Kada je u pitanju hrvatska zajednica, oni su samo u 20. stoljeću živjeli u 7 država, a da se nisu selili. Te države nisu bile države kontinuiteta, ideologije tih država nisu bile ideologije kontinuiteta. Nažalost, veći dio ideologija, politički praksi koje su se provodile, visoko su bile nenaklonjene Hrvatima u Vojvodini. Samo ću reći jednu stvar. Nakon 1918. prostor postaje dio Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. Mađarska Trijanonskim sporazumom taj prostor smatra nepravedno otuđenim i 1941. godine kada Bačka postaje dio ponovno mađarskog prostora, imamo jedan revanšizam. Subotički administrator, to je biskup Lajčo Budanović, biva interniran, nekoliko svećenika pretučeni, nekoliko prvaka hrvatskih ubijeni, a više od 200 protjeranih u nezavisnu državu Hrvatsku. Drugim riječima, bila je neka vrsta radikalnog prekuda sa svim onim nastojanjima koji su išli od 1918. izgradnje novog društva, izgradnje novih institucija Hrvatske zajednice, visoka popularnost HSS-a i tako dalje. Nakon 1944. godine Hrvati u Bačkoj su bili partizani na način da su bili, slično kao u Istri, više antimađarsko nastrojeni nego li komunistički. Osvajaju taj prostor, ponovo vraćaju u dio tadašnje Jugoslavije i imamo neku vrstu renesanse. U Subotici se osniva kazalište hrvatsko, vrlo brzo se osniva drama, opera sa baletom i traje tako do 50. godina kada se administrativno, imamo tjednik, prvo dnevnik pa tjednik Hrvatsku riječ i onda se administrativnim odlukama također 56. godine to radikalno prekida da bi onda se nešto revitaliziralo koncem 60. godina na valu Hrvatskog proljeća i tamo je bilo odbljesak, a također se 73. radikalno prekida uz zabranu više od 200 ljudi da ne mogu se javno djelovati. Nekoliko ljudi biva u zatvoru, a koncem 80. na planu demokratizacije osniva se i stranka na čijem se ja danas čelu 90. godina. Osniva se ponovo određena vrsta žara za očuvanje i razvoj identitetskih sastavnica Hrvata koji se naravno agresijom na Republiku Hrvatsku ponovno radikalno prekida. To će trajati do te nevolje do 95. 6. godine da bi onda ponovno uspostavili neku vrsta sa ostacima ostataka, da tako kažemo, hrvatskog življa, neku vrstu stvaranja okvira za perspektive, za prosperitet, za očuvanje onoga što smo tamo baštinili, a to je bogata kulturna baština, velika i materijalna i nematerijalna, veliko sjećanje i naravno veliki trud naših predčasnika koji su uložili da se ta zemlja oplodi, da se prostor okulturi i da nama koji smo danas ovdje imamo baštiniti jedno veliko kulturno dobro. Evo sad smo na divan način u par minuta zapravo prošetili 20. stoljećem. To pokazuje da se to može, ali da toga nedostaje. Ne čini li se i vama da je taj hrvatski identitet na neki način okrnjen i slabom reprezentacijom Hrvata u hrvatskim medijima u Hrvatskoj? Hrvata Srbije. Da, mi konstatiramo da se slika o Hrvatima iz Vojvodine pojavljuje ili gradi u medijima i uopće u javnosti u Hrvatskoj i kroz obrazovni sustav sporadično, rijetko, ne cjelovito, u medijima nakon incidenata sa nekim određenim gorkim okusima gdje se onda piše ili govori samo o problemima, a kada je u pitanju naš bogat društveni, kulturni život, kada su u pitanju naša postignuća, kada su u pitanju naši uspjesi, onda se to na neki način zaobilazi. Mi smo zajednica koja je živa, koja godišnje producira 300 kulturnih priredbi. U našem kulturnom prostoru godišnje objavljujemo 30-ak dijela. Neka od njih dobiju nagrade na svehrvatskom kulturnom planu u Republici Hrvatskoj. Imamo odlične književnike, imamo mlade znanstvenike, imamo, kada je u pitanju tradicijska kultura,
folklorne ansamble koji naravno nisu na razini Lada, ali na razini 10-ak najboljih hrvatskih kulturnih udruga koje djeluju u Republici Hrvatskoj. O tome se malo zna, o tome se malo piše, o tome se malo prikazuje na televiziji. Hrvatski prostor medijski više je zatvoren u nacionalne granice države, inkluzivniji je, otvoreniji je spram Hrvata u Bosni i Hercegovini, a mi smo Možete li napraviti, prosto što upadam u riječ, takvu jednu usporedbu zapravo pažnje koju posvećujemo. Ja sam, evo, samo da vam ilustriram jednom zgodom iz ove emisije. Prije par tjedana ovdje smo govorili o Hrvatima Boke. To je silan odjek je imao, mislim kad kažem silan, dobro, nisu ljudi pljeskali po ulicama, ali je bilo izuzetno dobro popraćena ta emisija i to u smislu, pa o tome nitko ne govori. Evo, i o ovome nitko ne govori. Možete li se s neku komparaciju, sad ste baš krenuli, uvijek se kreće dolje putem Bosne i Hercegovine, putem Hercegovine ili kako god da to nazovemo, ali i inače postoje dijaspore, da tako kažemo, koje su, nije mi žao, ali kudi kamo češće prisutne u medijima. Pa ja bih rekao da su gradišćanski Hrvati češće puta spominjani nego vi u Vojvodini ili u Srbiji. Gledajte, mi nismo... Što mi nije žao zbog gradišćanskih Hrvata, da se razumijem, ali mi žao što se vas nikada, evo, znači ćemo se posvetiti samo da je to kažem, olako ste prešli preko ovih ljudi koji su kreativni, koji pridonose, dakle, svojim radom, mislim, opće zajednice, tako dalje, vrede ih spomenuti. Ali zašto vas se tako usporedi sa drugima nekako olako zaboravlja? Da ne bi bio pogrešno shvaćen, ja nisam ljubomoran na veću vidljivost Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Su veća zajednica koja ima veću moć, koja je bolje integrirana dio i u hrvatskoj političkoj, kulturnoj, medijskoj sceni. Meni je samo žao što mi nismo na sličan način vidljivi. A to je možda i zbog činjenice da živimo tamo gdje živimo. Mi smo vrlo svjesni osjetljivosti područja gdje mi dolaze. Mi smo dionici, građani lojalni u državi u kojoj živimo, uredno plaćamo poreze, ali ta je država ima određenu vrstu krimena kada je u pitanju Hrvatska 90. godina. Postoji neka vrsta onda i zazora, neka vrsta, nećemo reći osjećaja naše kazne što smo ostali tamo, ali neka vrsta neblagonaklonog stava ili nekog vrsta pozitivnijeg odnosa spram nas koji smo tamo unatoč svemu ostali živjeti. Naravno da to u medijima se teško može mijenjati. Samo da kažem da ni jedan medij koji postoji u Republici Hrvatskoj nema svog dopisnika iz Republike Srbije koji bi bio stalni. Imamo samo dopisnike koji rade za državnu agenciju HINA, a vjerujemo da bi recimo dopisnik Hrvatske radiotelevizije iz Beograda, što je ranije bilo, pridonio da se broj vrsta cjelovitije informacije o nama pojavljuju u svim programima Hrvatske radiotelevizije. Isto ono što bilježimo, vrlo teško je doći u središnji dnevnik, vrlo teško je doći u neku prestižnu emisiju. Često su to izdvojeni prostori za Hrvate izvan Hrvatske na radiju u Zagrebu, četvrtkom u 8, Globalna Hrvatska, utorkom poslijepodne u 2, neke emisije koje su specijalizirane za Hrvate izvan Hrvatske, koji nisu u prestižnim vremenima, a vijest koja se tamo pojavljuje, a mi cijenimo da bi možda mogla biti od važnosti za svekoliku hrvatsku javnost, izostaje iz informativnih programa radija, televizije, o tiskovinama da ne govorimo. Ugrubo, koliko ja vidim stvar, dva su velika problema. Jedno su rezultati popisa stanovništva koji svjedoče o odumiranju Hrvata ne samo u Vojvodini, nego u Republici Srbiji. A drugi problem je naprosto okružje u kojem živite. Jer kad vi komparirate ove zajednice, znate, gradišćanski Hrvati sjajno žive kao i moliški Hrvati nakon svih tih stoljeća. Hercegovci imaju naravno i Hrvati u Bosni i Hercegovini ogromnih problema, naravno, sa tim izbornim zakonom i svime što uz to ide. Ali, pretpostavljam da u Tomislavgradu niko nikome više, zato što je Hrvata ili u Posušju ne piše Ustašu, ubiću te, zaklaću te i tako dalje. Vama pišu. Baš smo pričali prije emisije o tome, znate, ja tijekom svoje karijere u 30 nešto godina rađenja ovakvih intervjua,
u raznim vremenima bio rat, ono sam doživljavao, ali to it goes with territory. To vrlo često, jer ne možete nikog zadovoljiti. Ako pozovem vas, 5 drugih će kazati zašto nisi zvao nekog drugog. Ali vi gotovo da tamo ne možete zadovoljiti nikog. Vi ste naprosto ustaša za veliki dio Srba i danas. Vi ste spomenuli 90, ali ni danas vam nije drugačije. I na početku da vas pitam kako žive vaši prijatelji Hrvati, vi, vaša obitelj, jer to nije problem vas koji ste javni djelatnik. To je problem, mislim, života vaše obitelji, života u zajednici. Tako je. Strah je često egzistencijal. Jedna od sastavnice ideologije političke klase koja je na vlasti u Republici Srbiji jesu i antihrvatski resentimani. Vi ste vidjeli da se relativno često iz Srbije čuju glasovi koji su usmjereni protiv hrvatskoga, protiv Hrvatske i tako dalje, što naravno da stvara jedan negativni odijum. Mi smo od 2018. godine, nažalost, zadobili status najomraženijeg naroda. To je u posljednjih 20 godina bilo mjesto koje tradicionalno pripada Albancima, Romima. Mi smo ih pretekli. Ne zato što mi činimo neku vrstu incidenata, ne zato što mi dajemo povode ili razloga. Mi smo lojalni građani, pridržavamo se svih zakonskih propisa i želimo ostvariti našu ravnopravnost, ostvarivati prava. Incidenti koja se nama događaju jesu, kako bih rekao, ne događaju se preslučajno. Oni dolaze u određenom vremenskom razdoblju koje je zanimljivo, kao što su pred izbore, pred neki važan društveni događaj, da se pokaže da ima Hrvata, da oni tu nešto rade, da previše često idu u Zagreb, a Zagreb je također visoko figurira kao mjesto gdje se spram Srba ne čini dobro i tako dalje i tako dalje. I u tom kontekstu vi stvarno imate egzistencijal, u vašem egzistencijalnom svijetu egzistencijal strah kao relativno rasprostranjen. Ja sam razgovarao sa ljudima u Hrtkovcima, mjestu gdje je 90. godina Šešelj učinio ratne zločine, zbog čega je na koncu osuđen za 10 godina, gdje, nažalost, i danas ima svoju kuću gdje radi i živi. Pitao sam jednog Hrvata u posve opuštenom ambijentu prostora. Bili smo nasamo. Pitao sam kada je bio posljednji put Vojislav Šešelj. On se 3 puta okrenuo oko sebe da potvrdi da smo sami i rekao tako tiho da sam ga jedva razumio, nije bio ovaj tjedan. To vam samo govori na koji način vi iskazujete, a da su prilike slobodnije, pozitivnije, ozračje, vi bi sigurno rekli jače, glasnije, bez neke vrste, kako bih rekao, zazora, da se strašite i tako dalje. Ili recimo kada su u pitanju prijetnje, to je više, kako bih rekao, se koristi funkcionalno za neku vrstu medijskog plasmana, da su tu Hrvati koji nešto remete, rade i tako dalje. Dobije se obično anonimna ili je neki incident koji se dogodi na marginama društva i to se onda medijski spinuje. Mi kažemo da je bio incident sa etničkom motivacijom, onda nas policija, politička klasa, mediji tumače da to nije istina, da su to obični slučajevi uznemiravanja, remećenja reda i mira. Kada mi prijavimo policiji, evo, posljednji slučaj je bio kada su prijetili e-mailom s jednom ostrioznom porukom da će pobiti sve ustaše u našoj smrdljivoj jazbini, a to je dom DSHV-a, automatskom puškom. Mi do sada nemamo policijsko izvješće o tom je li počinitelj otkriven i je li je počeo proces utvrđivanja identiteta i pravosudnih tijela. To je jedna vrsta, kako bih rekao, temeljne frustracije, da vi živite zapravo u jednom prostoru gdje i kada se događaju, neću reći od strane određenih struktura realizirani i organizirani incidenti, ali kad vidite medijsku pompu, kada vidite ishode, onda vidite da to ne može biti slučajno. Obrazac kakav postoji u Hrvatskoj, kada se dogodi, nažalost, neki incident, javna osuda vlasti, djelovanje pravosudnih tijela, istražiteljstva, policije na otkrivanje počinitelja i pravosudni ishodi, mi smo tek ove godine uz naše veliko zalaganje uspjeli u jednom slučaju to okončati. Kada je bilo 2018. godine da je Vojislav Šešelj preko određenih medija meni prijetio da će počiniti i intenzivirati ratni zločin, nitko nije ni pozvao
u smislu Kako da je glasila formulacija, slobodno je? intenzivirat ću činjenje ratnih zločina, počet ću od Čanka i Žigmanova. To je bilo na naslovnici novina. Dakle, to je, zašto sam tražio? Zato što je to naprosto nečuveno, jer je naprosto prijetnja išla do te mjere da je individualizirana. Tako je. I kada se to pojavi u javnosti, kada ste vi ipak predstavnik jedne zajednice, naravno da je poruka i za pripadnike te zajednice da šute, da budu obazrivi, da se sa većom hrabrošću moraju, kako bih rekao, pojavljivati u javnosti. Naravno da se onda povlaču u prostor privatnosti i svjedoče nespremnost da sudjeluju u društvenom životu. Ne bih volio da ovo sad pretvorimo ovaj vaš odgovor u neku vrstu malog filozofijskog eseja, a vi ste završili filozofiju. Na to aludiram sad jer ću vas pitati nešto što gotovo da zahtjeva takovu spremu. Kad takav jezik postane dominantan, kad se desi ona situacija everything goes, ne mislim kad jezik ulice postane jezik politika, onda je jasno da se politika počne valjati ulicama. Ali kad ova vrst jezika, dakle, prijetnja bez konsekvenci, kad se sve može kazati, a da nema učinaka, kad dramaturgija života postane dramaturgija sapunice, znate, neko u trećoj umre, onda mora ići snimati neki film, pa ga u 100. uskrsnu ili dođe njegov brat blizanac i sve to tako izgleda u životu. Kako onda izgleda život Hrvata u Srbiji? Bez obzira živio on u Šumadiji, u Nišu ili u... Naravno da je puno bogatiji i naravno da smo mi svjesni da ovo ima jednu vrlo jasnu funkciju, da se mi zastrašimo i da se putem takvih prijetnji stavlja granice do kojih mi trebamo ići u našim političkim zahtjevima, u našim ukazima na određene probleme, procese unutar srbijanskog društva. Koliko uopće uspijate vaše izazove artikulirati? Teško, rekao sam kad su u pitanju ovakve situacije, ali sa druge strane kada je u pitanju život zajednice, rekao sam, mi smo živa zajednica, zajednica koja ima određenih uspjeha, zajednica čiji učenici su prvaci Srbije u pojedinim područjima, imamo ljude koji su visoko... Koje su istaknute figure? Recimo, Ivan Gutman je najcitiraniji znanstvenik u Republici Srbiji, iz Republike Srbije u svijetu. On je Hrvat iz Sombora, član SANU-a, bavi se nekim segmentom fizike, čini mi se ili matematičke kemije, nemojte me sada držati. On je najcitiraniji znanstvenik. Naravno da plejada onih koji su ranije bili živi, da se samo vratim na njih, a koji su pridonosili, nisu samo Hrvati iz Vojvodine, nego Hrvati koji su... Mislim da Hrvati ne znaju zapravo dovoljno tome, bez obzira da li je neko porijeklom ili se to rodio, recimo, Šoljan je sa Hvara, ali se rodio u Beogradu. Anić je, ne znam, rođen baš u Srbiji. Dakle, imamo cijeli niz književnika, pjesnika, ali jezikoslovaca, znanstvenika i tako dalje, koji su rodom iz Srbije. Tako je. Josip Mihalović, zagrebački nadbiskup i kardinal u vrijeme, pao je malo iz sjenu istina Josipa Jurija Štrosmajera, ali on je zaslužan za obnovu katedrale, za određenu vrstu aktivnosti kada je pitanju razdoblje posle prvog Vatikanskog koncila. Jedan od preteča, to je čiji su preci Hrvati iz Bačke, jeste Anton Gustav Matoš, koji govori o sebi kao Bunjevcu, kao Hrvatu čije je podrijetlo u Bačkoj. Frangeš, Robert Frangeš Mihanović, rodonačelnik suvremenog kiparstva, rođen je u Srijemskoj Mitrovici. Iso Velikanović je rođen u Šidu. Znači imamo cijeli niz osoba koji svojim rođenjem jesu sa toga područja, a sa druge strane imate cijeli niz Hrvata koji su rođeni u Hrvatskoj ili Bosni i Hercegovini, koji su učinili velike stvari za srbijanski kulturni prostor. Recimo samo Ivana Meštrovića i njegov opus koji je u Srbiji prevrijedan. Tomo Rosandić je začetnik kiparstva u Republici Srbiji, u Beogradu. On je osnovao katedru, on dolazi sa Brača, cijeli niz... A koliko matične institucije, sad mi pada na pamet kad nabrate te velikane u Hrvatskoj, znanstvene institucije, imaju sluha i razumiju da bi sad ta imena trebala biti življa u našoj memoriji? Matoš je naravno prisutan kada je u pitanju javnost, kulturna, književna u Republici Hrvatskoj. Međutim, ono što mi mislimo da je neka vrsta deficita jeste da se ne ističe da su njegovi preci, njegovi korijeni vezani uz prostor Bačke, da je njegov dida Grgo, kojeg on spominje, rođen u Kaćmaru, da u Matoša i danas imamo u južnoj Mađarskoj, u Subotici i njezinoj okolici, da ta linija Bunjevaca igrom
povijesnih okolnosti završila njegov otac August u Tovarniku gdje se onda Matoš i rodio. Drugim riječima, i tu vidimo neku vrstu, neću reći uskosti, ali prezatvorenosti u nacionalnom. Jeste on je hrvatski književnik, preteča, to jest otac moderne i tako dalje, a kada su u pitanju ti konteksti podrijetla, tu nekako imamo uskost, da tako definiramo, koja se ili zatomljuje njegovo podrijetlo koje se navezuje na nas, a recimo kada su aktualni prijepori oko identiteta Bunjevaca, pripadnosti hrvatskom narodu ili ne. Odakle uopće dolazi impuls tog prijepora? To je novijeg datuma. Ne, to je još za vrijeme Ugarske bilo, zato što je u procesu izgradnje ugarske nacije u 19. stoljeću bilo potrebno na melting pot način apsorbirati u suvremenu mađarsku naciju sve nemađarske narode. To se radilo na različite načine. Kad su u pitanju Bunjevci koji dolaze na to područje nakon protjerivanja Turaka 1686. sa imenom Dalmatini, jer oni dolaze iz područja Dalmacije, Zagore, Dalmatinske Zagore, zapadne Hercegovine. Ime Bunjevac nisu ponijeli sa sobom, nego da bi nakon 1948. godine i uloge Hrvatske, prije svega Bana Jelačića, koji je rođen u Petrovaradinu, vjerojatno najznačajnije političko ime Hrvatske sredinom 19. stoljeća, oni optužujući hrvatski narod kao odgovoran za propast mađarske građanske revolucije, rade jednu vrstu, kako bih rekao, jasnijeg asimilacijskog pritiska na Hrvate, tako što im daju novo ime Bunjevci i tako što ih kroz različite politike apsorbiraju u suvremenu mađarsku naciju asimilacijskim politikama, a sa druge strane svaku navezanost na Hrvatsku radikalno sječu, pa čak i ime. Njihov jezik je bio u 18. stoljeću u Subotičkom senatu, gradskoj vladi nazivan ilirski. Zapisnici su vođeni na ilirskim, ali vremenom sve to kopni. Naravno da je posljedica toga bila da i preporod koji je vodio Ivan Antunović iz oportunih razloga ne ide sa hrvatskim imenom, mada je postojala snažna svijest da su Bunjevci Hrvati, nego sa regionalnim. I od tog vremena mi imamo vrlo snažne identitetske sastavnice u našem nacionalitetu koji su subetnički i regionalni. Bunjevac, Šokac, Srijemski, Hrvat. Ali mi to razumijemo kao inkluzivno. I Bunjevac i Hrvat. A oni koji su gradili politike razdvajanja su išli sa ili si Bunjevac ili Hrvat. I to je onda bilo osnaženo. Između dva svjetska rata, nakon drugog svjetskog rata, ta je politika bila zapriječena. Istina, odvila se u jednom socijalističkom ideološkom ambijentu. Do konca 80. godina, do pojave Slobodana Miloševića, o tome se nije govorilo i Milošević ponovo aktualizira u jednom drugom ambijentu, u drugom političkom kontekstu tu vrstu podjela. Naravno, cilj je bio jasan, da se mi razmrvimo kroz dvojstvo, zavadi pa vladaj, da se supstrat i potencijal mobilizacijski i svako drugo vrsni kod Hrvata nasilno razori i da mi ne možemo artikulirati ni našu društvenu moć, ni naše političke interese, na koncu ni našu kulturu sjećanja da ozbiljnije ustrojimo. Evo, to je jedan od povlaštenih trenutaka kad čovjek u razgovoru nešto nauči od svog sugovornika. Hvala vam na ovom. Ja sam upravo zbog ovog obnavljanja tijekom Miloševićeve ere imao dojam da je to novijeg datuma, ali drago mi je da sam od vas sad naučio genezu zapravo problema. No, dali ste mi, naravno, sad štiklac, kako bi rekli ovdje, a i kod vas se više govorilo germanski u ta vremena Subotice kao najvećeg hrvatskog grada. Da vas pitam koliko Srbija danas uopće njeguje tu multietničku različitost? Deklarativno, na visokoj razini. Ali u praksi imamo različitu vrstu iskustava. Postoje zajednice koje su, neću reći privilegizirane, ali koje imaju status favorita, to možemo reći za mađarsku zajednicu, koja u svom kulturnom prostoru, recimo samo da kažem, zajednica je 5 puta veća od Hrvatske, ima 4 profesionalna kazališta, mi nemamo ni jedan. Imali smo 2 inicijative koje se odbijale. Imate njihovu političku reprezentaciju u svim strukturama vlasti. Zašto su se odbijale?
nemamo glumaca, nema dovoljno uvjeta, nemate praksu, nema sada redatelja i tako dalje. Nađe se uvijek formalna izlika. Ili recimo kad hoćemo da osnujemo Hrvatski školski centar, nije dobro ime, nema dovoljno učenika, anketa spram roditelja nije provedena i tako dalje. 5 godina se inicijativa nije završila sa odlukom da se tako nešto može osnovati. To su politike za sprečavanje. Da se vi iscrpite, da odustanete, jer je sve besmisleno kada pokušavate ostvariti određenu vrstu inicijative. Druge manjine imaju drugačiju vrstu, kako bih rekao, statusa. Slovaci su neutralni. Slovačka nije priznala Kosovo. Nisu srpsko-slovački odnosi nikada bili napeti. U novijoj povijesti nemate nikakvih problema. Sa rumunjskom zajednicom je nešto složenije. Imate vlaško pitanje tamo u Timočkoj krajini. Vlasima se osporava pripadnost rumunjskoj naciji. Kada su u pitanju Bugari, oni su mala zajednica, ali vrlo, kako bih rekao, u jednom razdoblju stigmatizirana kao neprijateljska, napose nakon Prvog i Drugog Balkanskog rata. Imate Albance u Preševskoj dolini, Bošnjake na Sandžaku, s koji s vremena na vrijeme također se prikazuju kao neka prijetnja islamistička i tako dalje. Drugim riječima, vi nemate jednake inkluzivne politike spram svih pripadnika, svih zajednica, nego određenu vrstu selektivnog pristupa. One su još dodatno nerazvijene, ali ta vrsta instrumentalizacije se onda kompenzira i sa određenim vrstim interesa koje se ostvaruju na međunarodnom planu. Mađarska je veliki saveznik Srbije, Mađarska je velik lobist Srbije u Briselu, tajnik, član Komisije Evropske za proširenje je Oliver Varhelji, koji je u Srbiji rado viđen gost. To se moglo vidjeti iz medija, piše izvješće o stanju i prilikama u Srbiji koje se prikazuju boljima nego što jesu. Drugim riječima, vrši se događaju se određeni procesi koji imaju svoje beneficije i na političkoj, čak i međunarodnoj razini. Zbog nesporazuma koji su bili 90. pa zbog interpretacije povijesti iz 40. godina u hrvatsko-srpskim odnosima imamo sasvim drugu situaciju. Susreti na najvišoj razini su preraritetni. U posljednjih 4 godine nije njih ni bilo. Ono što se događalo sa novom vladom Andreja Plenkovića vrlo brzo je stalo i sada smo ponovo svjedoci da su oni na minimalnoj razini kada je u pitanju odnosi između država, ali Bogu hvala postoji prostori i suradnje u gospodarstvu, u kulturu, zbog nespremnosti Srbije da rješava otvorena pitanja. Prije svega nestali. Mislite li da je naša vlada učinila sve da se taj odnos na neki način poboljša ili ima prostora da se i s naše strane nešto učini? Mislim da je administraciju koju predvodi premijer Plenković učinila, ne mogu reći sve, nisam dionik tih procesa, ali gotovo sve, da se prilike sa Srbijom normaliziraju. Njegova vlada i ministarstvo vanjskih poslova, ministar Grlić Radman bio je u Srbiji. Vrlo jasno je kazao što su otvorena pitanja. Iskazali su da će se ona mjeriti kada je u pitanju ostvarenje. Tu je došlo do velikog zastoja, napose na tom najosjetljivijem problemu nestalih, potrage za njima i rješavanje toga pitanja. Vidjeli smo da i pitanje položaja hrvatske zajednice nije najsretnije razriješen. Nemamo institut zajamčenih mandata, bunjevački jezik, određena vrsta nesrazmjere u odnosu i položaju srpske zajednice u Republici Hrvatske i naše. Ne primjenjuje se međudržavni sporazum o zaštiti manjina između Srbije i Hrvatske i u tom smislu mislim da je ona učinila daleko više nego li što je dobila odgovora kada je u pitanju reakcija Srbije. Vi ste predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini. Pa dajte nam kažite nešto o cilju vašeg djelovanja i predstavite eto i povijest i značaj vaše stranke. Ja sam 3. predsjednik ove stranke, prve i jedine danas relevantne. Ona je osnovana 15. srpnja 90. godine na valu demokratskih procesa, jedna od prvih u Republici Srbiji kao autentična politička organizacija hrvatskog naroda u Vojvodini. To je stranka demokršćanske provenijencije kojoj je stalo do boljitka
ravnopravnosti, dostojanstva građana hrvatske nacionalnosti u Republici Srbiji. U proteklih 32 godine bilo je različitih uspjeha, različitih neuspjeha, bilo je težih okolnosti, boljih društvenih okvira, ali ono što jeste konstanta da nema pomaka, da nema uspjeha u postignućima hrvatske zajednice u Republici Srbiji, gdje DSHV nije dao svoj prinos. I kad je u pitanju institucionalni razvoj zajednice, osnutak ključnih institucija, kao što je Hrvatsko nacionalno vijeće, Novinsko izdavačko ustanova Hrvatska riječ, Zavod za kulturu vojvođanski Hrvati, 20-ak hrvatskih kulturnih udruga koje su na njihov poticaj kao dio njihove kulturne politike osnovan. Kada je u pitanju ostvarivanje prava, povećan je broj učenika, otvarana su odjeljenja na hrvatskom jeziku, glasila koje postoje na hrvatskom jeziku, posljedice su njihovih inicijativa kroz djelovanje, kroz institucije vlasti. Drugim riječima, ona je kičma hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Nije bila jedina stranka, pojavile su se još 3 stranke. One su bile kratkog daha, neke su se spojile sa Demokratskim savezom Hrvata u Vojvodini i nisu danas više aktivne. Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, kako ga ja razumijem, jeste više pokret nego politička stranka, jasno, rigidno, ideološki određena, koja izbacuje, gura od sebe i tako dalje. Mi moramo biti savez koji okuplja sve što je pozitivno, kreativno, koje pridonosi... Što su temeljni programski ciljevi? Temeljni programski ciljevi, kada je u pitanju položaj hrvatske zajednice, želimo decentraliziranu, modernu Republiku Srbiju sa jakom regionalnom, lokalnom samoupravom. Želimo da svaki čovjek živi od rezultata svojega rada. Želimo Srbiju u Europskoj uniji. Želimo da Srbija postane članicom NATO pakta. Želimo da se odnosi u regiji rješavaju na način kako se to rješava u Europskim unijom, kroz politike dobrosusjedstva, kroz posvećenost miru, kroz prevladavanju neugodnih situacija iz prošlosti, kroz izgradnju modernih politika suočavanja sa prošlošću. Hoćemo Hrvate koji su ravnopravni građani u punom kapacitetu, koji su integrirani u srbijansko društvo, koji nisu subjekti spram koji će biti diskriminacija. Drugim riječima, želimo biti punopravni građani Republike Srbije, priznati u dostojanstvu, ravnopravni ostvareni, čiji pripadnici imaju perspektivu koju ostvaruju putem svoje kulturne autonomije i od posljedica svojega rada. Vi izlazite na izbore sa manjinskom listom i postoji dio onih komentatora koji vam predbacuju da zatomljujete, biram riječ jer mi je to neugodno uopće što moram spomenuti, ali ja to vraćam neka bedasta vremena, da zatomljujete hrvatski predznak. Mislim, po svemu što pričate, jasno je da je optužba u najmanju ruku idiotska. Oprostite na vokabularu, ali to mi tako izgleda. Ali ajmo to prokomentirati jer postoji na javnoj sceni, pa izvolite. Hrvati u Srbiji ne mogu putem prirodnog praga modela ostvarivanja političke reprezentacije osigurati svoj mandat i prinuđeni su da sklapaju predizborne saveze. Nikada nijedna hrvatska stranka, kada su u pitanju republički izbori, nisu izlazili samostalno. Zašto? Zato što je potrebno 35% biračkog tijela hrvatske zajednice da izađe na izbore i da glasa za jednu stranku. Ta vrsta kohezije nemate čak ni u pluralnim društvima kao što je recimo Hrvatska, da jedna stranka dobije na izborima 35% glasova. Zašto bi Hrvati u Vojvodini imali to? Sa druge strane, imate cijeli niz otegotnih okolnosti kada je u pitanju pristup tom izboru. Vi morate za 2 tjedna prikupiti 5000 ovjerenih potpisa. Ja sam već rekao, zbog različitih društvenih okolnosti koji su negativni kod Hrvata je manjka spremnosti da se javno očituju, da se pokažu na spisku. Ne žele zbog iskustva iz 90-ih biti da vas neko legitimira kao Hrvata. Možete kad bude popis i tako dalje. Sa druge strane, oni koji prigovaraju da mi nismo vidljivi ne znaju da oni nikada nisu izašli na izbore i ne znaju što su to izbori. Oni su, kako bih rekao, skupina ljudi koja u dokoličarstvu prigovara mrzovoljno svakom našem uspjehu. Ta stranka u sebi okuplja i članove koji su 90. godina bili dio zajedničkog zločinačkog pothvata, koji su pisali o agresiji na Vukovar kao o izletu turističkom srbijanskih dragovoljaca, vojnih postrojbi i tako dalje.
oni nemaju iza sebe tu vrstu i posvećenosti i rezultata koji ima DSHV. Nažalost, oni imaju medijsku veću podršku. Njihov cilj je jasan da osujeti naše napore, da mi ne bi ostvarili rezultat, jer biti u parlamentu nije samo stvar nekog prestiža, nego to je potvrda političke relevantnosti. A politička relevantnost je nužna kada su u pitanju države kao što je Srbija, nekonsolidirane demokracije bez vladavine prava, i ako nemate političku relevantnost, vi se bavite politikom sa ulice, a to je, dopustit ćete, danas nemoguće. Kad ste spomenuli svoju stranku, dodali ste odmah zarez, pa jedna relevantna stranka. Ajmo se vratiti na to, jer vas upravo optužuju iz nekih krugova da stvarate lažnu sliku o sebi kao jednoj relevantnoj stranci, te da ste, eto, na tom stvaranju zajedničke hrvatske liste na neki način se nametnuli kao krovna organizacija, vi ste rekli, pokret Hrvata u Srbiji, a ja sam već na početku emisije spomenuo, stoje i Hrvati izvan Vojvodine. Gledajte, Demokratski savez Hrvata u Vojvodini, na čijem sam ja čelu, 2018. godine je osvojio apsolutnu većinu na izborima za naše manjinsko samoupravno tijelo, Hrvatsko nacionalno vijeće. Napravio je savez, Hrvati zajedno, koaliciju hrvatskih kulturnih udruga, kreativnih pojedinaca i političke stranke na čelu. To je prvi puta u povijesti da je jedan blok odnio takvu uvjerljivu pobjedu. To ne bi mogao biti da sam ja takav kakav me prikazuju. Je li tako? Sa druge strane, vi u političkom djelovanju morate znati da to nije trgovina na vašaru. Da se tu točno mjeri prinosi i težina. Mi smo stranka koja imamo 32 mjesne organizacije. Stranka koja ima više od 1000 članova. Stranka koja ima svoju, rekao sam, i slavne segmente povijesti. Koja ima uspjehe. Naravno da to možda nekome i smeta. Naravno da to nekome i artikuliranje koje smo osuvislili, koje smo jasnije počeli iskazivati kada smo postali vrlo jasne granice crvenih linija spram kojih se ne može ići, da to možda nekome i smeta. A to onda znate što je najlakše, opanjkati, oblatiti nekoga, staviti ga u negativni kontekst. U Hrvatskoj će to možda i proći jer je znanje o nama skromno, necjelovito, neredovno. Možda se ja i doimam nekome da sam preautoritarna vođa, da sam sebeljubac neki i tako dalje, da želim sebe vidjeti kao diktator u hrvatskoj zajednici, ali to mogu posvjedočiti oni koji su sa mnom surađivali da je daleko od istine. Naravno da ne mislim o sebi da sam svetac, niti blaženik, ali da ne gradim ili ne pokušavam graditi zajednicu koja će počivati na vrijednostima. U našoj zajednici proteklih nekoliko godina nema krađa, nema pronevjera, nema laži kao dio vašeg ideološkog rada, namjerne laži. Imate odbranu dostojanstva na način da vam se prijeti i da ne uzmičete. Imate prijegornost, ne samo moju, nego mojih suradnika kada je u pitanju zalaganje za boljitak hrvatske zajednice uz minimalne nadoknade, sa prevelikim rizicima. Razumijete? I onda govoriti o tako, kako bih rekao, efemernim stvarima, da mi kao nećemo i tako dalje. Pokažite uspjeh. Zamislite da ja dođem u Hrvatsku i da kažem, molim vas gospodine Bolkoviću, zašto HDZ ne koalira sa Mostom? To bi bilo jako dobro za hrvatsko jedinstvo, za hrvatski politički i tako dalje. Prvo, nemam pravo. Sa druge strane, u demokraciji, zato i postoji, jedinstvo se uspostavlja sasvim drugačije, kroz procedure, institucije, kroz definiranje interesa, a ne unaprijed sa optužbom da sam ja neki nesuradljiv, da sam ja kriv, da ja isključiv. Dobro. Ako osvojite mandat, na što ćete staviti naglasak? Da se glas Hrvata čuje. Da se politička relevantnost naša osnaži. U suvremenom srpskom kontekstu, što to znači? To znači da će moći... Što su zahtjevi ili traženja? Mislim da upotrebimo tu riječ, jer znate, teško mi to reći, ali usporedio bih sad ovu situaciju sa jednom pričom koju mi je ispričao moj prijatelj Rabin Hasicki, koji je rekao, neću zato ispomenuti poimence,
Znaš šta, Romano, ovo ne bih rekao nikad javno, ali Hitler je u jednom uspio. Ja sam ostao skamenjan, jer ipak eminentan europski židovski rabin. Hasidski, namjerno kažem hasidski. Kaže ovako, čuj, evo recimo kod vas na popisima je 600-700 židova. Ali mi znamo da ih ima ovoga za nulu više. Ali se ljudi asimiliraju, lakše je zbog bolnih iskustava iz ne tako davne prošlosti. Postoji taj nekakav antisemitizam koji perenira kroz cijelu evropsku povijest i sadašnjost i tako dalje, tako dalje. I kaže, ovo što vi meni pričate o Hrvatima, na vas isto, u Srbiji. Čovjek se, dakle, okreće kad govori o Šešelju, 3 puta, priča šoto voće, ne deklarira se kao Hrvat jer mu tako oportunije. Čekajte, mislim, to je nevjerovatno uopće ovoga slušati. Što je u takvoj situaciji moguće tražiti? Prvo morate biti priznati kao politički sugovornik. Da ne dolazite kao predsjednik nekog mjesnog odbora, da vas drže kao neku folklornu rezidu koja pjeva, veseli se, svira tambure i pjeva bećarce, nego da možete dostojanstveno artikulirati svoje misli, svoje zahtjeve i da to bude politički verificirano načinom da sudjelujete u najvišoj instanci zakonodavne vlasti. I da onda možete na temelju te težine tražiti da se pojedina pitanja počnu rješavati, da se u slučajevima kada postoji zapriječavanje, da se to otkoči, da možete i da vaša riječ ima veću težinu. Samo ću vam reći jednu stvar. Mene se isto optuživalo da sam u mandatu od 2016. do 2020. mahom šutio u Skupštine. Da, jer sam vidio svaku uzaludnost mojih napora da nešto kažem. Kada sam govorio sam na hrvatskom. Zastupnici Srpske radikalne stranke su vam vikali Ustašo, idi u Hrvatsku, to govori u Saboru i tako dalje. Založi se za prava Srba u Hrvatskoj. Jesu, založi se za prava Srba u Hrvatskoj i tako dalje, pri čemu predsjedavajuća Skupštine tolerira. I onda sam vidio, pa ne treba ginuti, nisam ja Boško Buha, niti je to 42. godine, razumijete? Nego se treba mudrije postaviti, pokušati artikulirati na drugačiji način. I što se uspjelo? 2018. godine zahtjev iz Zagreba je bio Tomislave, dolaziš u izaslanstvo Srbije. Bio sam u izaslanstvu sa predsjednikom tada vlade Aleksandrom Vučićem na skupu i kod predsjednice Koline Grabar-Kitarović i kod premijera Plenkovića sam rekao što boli hrvatsku zajednicu i po prvi puta je Aleksandar Vučić priznao da Hrvati u Srbiji imaju problema. I počeli smo rješavati. Sjećate se, Dom kulture u Tavankutu, Most u Monoštoru, lektorat na sveučilištu u Filozofskom fakultetu u Novom Sadu, kuće Bana Jelačića, prostor u Beogradu. I na taj način smo mi osjetili jednu vrstu, kako bih rekao, prozračenja unutar našeg. Vidjeli smo pozitivne geste. I predsjednik Vučić je govorio Hrvati su ravnopravni građani, treba im dati puno prava da ostvaruju i tako dalje. Drugim riječima došlo je do jedne klime koja nije bila tako jezovita. To možemo i sada učiniti. Zato je cilj da imamo zastupnik daleko važnije od tih efemernih stvari da li mi idemo unutar Hrvatske zajednice, što je apsolutno nemoguće. Rekao sam, ne možemo mobilizirati 35% građana Srbije u Hrvatskoj. Jedan zastupnički mandat vrijedi 7% za Miloševića i Jeckov, a 10% ili manje od 10% Milorad Pupovac. To su mjere u jednom daleko tolerantnijem, institucionalno sređenijem, sa manjinskim politikama, daleko poželjnijem društvu kao što je Hrvatska. Meni su prigovarali pojedini predstavnici na Twitteru Srpske zajednice koji je ušao u gradsku skupštinu sa 1,08% građana srpske nacionalnosti u gradu Zagrebu, da institut zajamčenih mandata ne valja jer se morate pred biračkim izbornom komisijom očitovati da ste pripadnik zajednice i tako dalje. To je kao kad nekome umirete, kao neko koji umire od gladi ne može ostvariti svoju potrebu da bude sit, govorite o štetnosti svinjskog mesa na holesterol ili ne znam ni ja na koje kardiovaskularne bolesti. Mi hoćemo da imamo svoju političku težinu, da možemo u prostoru političkih institucija reći što nas boli, što hoćemo i da vidimo na koji način to da ostvarimo. Nadam se da ćete u tome uspjeti, ne biste vjerovali prošle 50 minuta. Ja vam zahvaljujem na
vašem trudu, što ste usred tog izbornog ciklusa krenuli put Zagreba. Hvala vam lijepo što ste bili u mojoj emisiji. Nadam se da ste zadovoljni što ste napokon u prime time-u, pa da ste imali tu prigodu. Silno ste artikulirani i nadam se da će se ta osmišljavanje, kako sam kažete, vaših zahtjeva i vašeg političkog angažmana prepoznati i čuti i u Beogradu i u Zagrebu. Hvala na prilici. Čast je biti kod vas u gosti da se ispravim vašim gledateljima, a ne samo slušateljima. Nema nikakvih problema. Ja to potpuno razumijem jer i sam radio na svim medijima, kao što ste vi kolega, dakle publicisti i tako, pa to je najmanje važno. Samo da bude svima bolje. Svako dobro, dragi gledatelji, gledajte nas i sljedeće srede i doviđenja, laka noć ili ostanite uz HRT.